Evo ga, kao što rekao, imamo još jednog gosta i to zanimljivog gosta. Sad kad držim s razlogom ovu knjigu u ruci, jer sam sigurna da ste imali prilike već vidjeti barem omotnicu, ako ne držati knjigu u svojim rukama. Grad sredini sveta, naziv ove krasne knjige za koju onak lijepo piše kajkavske zapisancije i stihoklepancije. Dolazi nam iz centra svijeta ova knjiga, a naravno i njen autor, čovjek koji se bavi svim i svačim, pa mi je sad zapravo teško reći da li je pjesnik, da li je glumac, da li je fotograf, da li je kreativac, svašta je on nešto. Stihoklepac ga zovu u njegovom gradu, pa bomo onda to tako otprilike rekli. Gospodin Aleksandar Horvat, dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Uvijek muku mučim s tim vašim svim zanimanjima i s tim vašim titulama. Zapravo ste sve u jednome, pa onda stihoklepac nekak najbolje, ili? Pa u principu je to postalo zadnje. To je zadnje sad na kraju. To je zadnje bilo, da. A ovo ostalo je sve bilo prije. Pa ne znam, eto. Kad imaš nekakvu kreativnu žicu, a prekasno shvatiš, ja sam možda trebao ranije otići u nekakvu drugu školu, nemam pojma, nešto oko dizajna i tako dalje, ali čovjek kasnije shvati, onda se mi o svemu oprobavamo i eto, možda sigurno nisam usamljen u tome, ima puno ljudi sa puno talenata, samo što možda nisu eksponirani. Ja sam evo igrom slučaja, ne znam, predsjednik KUD-a pa vodim te neke programe pa sam možda malo više eksponiran, onda se meni vidi sve što radim, ali naravno nisam sam u tome sigurno. Onda bomo rekli kreativac ovako, jednome pa je to tak sve otprilike. Sad zadnje kad smo se sreli, pričali smo o vašoj ovoj krasnoj knjizi koja je ugledala napokon svjetlo dana na nagovaranje veliko i onda smo samo onako usput spomenuli da je ispunjena i vašim lijepim fotografijama, jer fotografija je još jedna zapravo vaša velika ljubav, a sad će vaši Ludbrešani i svi ostali imati prilike se i u to pobliže uvjeriti. Pa u principu da, fotografija je bila prije i ono što je možda specifično sad baš za evo ovaj slučaj, tako su se sad zvijezde poklopile, ja sam u tom bavljanju, svojem amaterskom bavljanju fotografijom pokušao dakle tražiti po gradu neke, ne znam, kuteve, neke koje ne vidimo svaki dan, one koje može svatko znači poslikati, vidjeti. I dobro mi je to krenulo pa sam otvorio tu jednu stranicu na Facebooku gdje sam to objavljivao i tako je evo nastala, bila je dosta ludbreška jer je sve bilo vezano uz taj kraj. Naravno potaknuti drugim ljudima koji često fotografiraju i nekim zaista vrlo lijepim i dobrim fotografijama koje te zapravo privuku. A onda naknadno, Ludbreg, ja sam čisti Ludbrežanac, rođen tu i onda, evo, sve što god mogu povezati s tim, ovo je, znači, jedan dobar spoj, kasnije sam počeo, evo, nešto pisati i onda znamo da su knjige ilustrirane, pa rekao, zašto ne? Sam svoj majstor, pa sve u jednome. Usput kad gledamo vaše fotografije, nema baš puno ljudi, općenito ne volite baš fotografirati ljude, nego više ovako, ili zapravo što najčešće fotografirate? Pa, a šta znam, zanima me malo ovo oko tehnike, znači, te razne refleksije, to je zanimljivo da kao obični prolaznici puštamo dakle našem mozgu, našoj svijesti da nas vodi jer on je zadužen zapravo da nismo nakrcani informacijama i često ne vidimo mnoge stvari, dakle stvari koje su u daljini, koje su u pozadini, nekakve refleksije iz izloga, na primjer, ne znate kad ste pred izlogom gledate cipele u njemu, ali vrlo rijetko ćete vidjeti u odrazu nekakvu zgodnu kompoziciju i tako dalje. Uz malo vježbe to čovjek može napraviti. Znači, to sam tražio, onda kupio sam taj teleobjektiv pa sam sa naših ovih vinograda po Ludbregu tražio te neke scene koje, dakle, samo ptičice mogu vidjeti, jel? To je bilo dosta zanimljivo. I eto, neki tako elementi, a sad ljudi, imamo sad i te zaštite podataka i tako dalje i onda ljudi su zapravo rijetko, povremeno kad ima ljudi onda su kao više kao neki simbol, dakle ima tu neki šetača koji se vide s leđa, dakle on je samo simbolizirao na neki način život i meni je to nekako malo poetski, jel? Kad je jako puno ljudi i velika gužva, iako ima i takvih fotografija, onda je to više onako dokumentarno, jel? Imam naravno puno tih fotografija ljudi, ali to su one druge, jel? To su one koje baš radimo dokumentarno s razne događaje i to. I nisam ni u tome usamljen danas, naime, svi možemo biti fotografi, tehnika je takva. Nekad smo morali raditi na filmu, to je bilo skupo i trebalo je zaista znati fotografirati, tu nismo dorasli, dakle, našim profesionalnim fotografima, jer film je koštao, a
tek nakon nekog vremena smo saznali jesmo li uopšte što napravili i tada je to bilo mukotrpno. Da je danas tako, ja se vjerojatno ne bi time bavio, jer nisam toliko stručan, iako sam si evo dao malo truda da naučim neke osnove, barem digitalne fotografije, međutim evo ona omogućava pokušaj i pogrešku. Dakle, svaka fotografija i od ovih koje smo vidjeli nije ona usamljena, iako to je smrznuti jedan trenutak, međutim ja u toj seriji imam njih možda 15-ak, 20-ak i onda kroz traženje koja je ipak nekako najbolje uspjela, onda ovo ostalo čistimo diskove i tako dalje, ali to nam danas tehnika omogućava. Tako da evo, ja sam amater i ne smatram se da sam sad, ja ne znam, neki, mnogih ima koji danas fotografiraju i možda koji nisu otkrili nekakav svoj talenat. Volim uvijek reći, boj ne bije svjetlo oružje, već srce junaka, tako da danas možete i sa mobitelom malo ovako prosječnim napraviti zaista dobru fotografiju, ali stvar je u onome što vidite. Tako da. Crno-bijele ili u boji? Pa, u principu u boji, jer je sve digitalno u boji. Nekako nemam posebnu ambiciju baš direktno fotografirati crno-bijelo, jer je to zapravo, ne znam, možda nisam u pravu, ali to mi je šteta, jel? Dakle, kad postoji informacija o boji, zašto ne snimiti fotografiju u boji, jer ju mi možemo vrlo lako kasnije na nekoliko desetaka načina, dakle, različitih konvertirati u crno-bijelo i tako imamo, dakle, od oba svijeta isto, jel? Nekad je to bilo puno teže. Pitam zato jer je u zbirci vašoj su završile sve crno-bijele. Završile su crno-bijele iz dva razloga. Jel? Prvi razlog je naravno ekonomski, zbog toga jer znamo da kad su fotografije u boji, tada je cijela knjiga se smatra u boji, bez obzira što je tekst crno-bijeli, ali to je tekst crne boje, jel? I onda je to prvo skuplje. A drugo, nekako mi se čini da crno-bijela fotografija mi je onako više poetska, bolje mi je pasala u stihove, zbog toga jer stihovi kroz svoje nekakve figure i dakle kroz stil i tako dalje, nikad ne otkriju baš točno sve, uvijek ostavljaju nešto u prenesenom značenju, ostavljaju ljudima da si sami stvore taj svijet koji čitaju u nekakvoj poeziji, a onda uz to crno-bijela fotografija vam također daje slobodu da vi sami zamislite nijansu plavog neba, jer ono tamnije, svjetlije i tako dalje, pa malo, dakle nije sve otkriveno, ja? Nešto malo nedostaje i ostavlja čitatelju, odnosno gledatelju da si u svojoj glavi stvori boje kako mu najviše odgovaraju. S obzirom da je izložba fotografije o kojoj pričamo nekako slijednik promocije vaše knjige, hoće li onda upravo te fotografije biti izložene i zapravo kako ste došli na ideju, kako se uspjelo dogovoriti ideja oko izložbe fotografije? Pa sad, ja u principu moram priznati nisam ništa dogovorio, jel, nego trenutno je... Prisilili vas, pred gotov čin stavili. Da, trenutno je, evo, ta zbirka, s obzirom da je promovirana u Ludbregu i sad u veljači u Zagrebu i sad je to u tom jednom zamahu i džiru i evo ovaj mjesec je ludbreški mjesec jer slavimo dan grada Ludbrega 19. i naravno onda u Ludbregu volimo uvijek oni koji su aktivni u bilo čemu, dakle udruge i institucije, se nekako prilagoditi onome što proslavljamo, jel, bio to dan planeta Zemlje ili nečega, sad je grad Ludbreg i evo knjižnica Ludbreška je kao što i obično prate takva obilježavanja, odlučila da u svojem onom velikom izlogu koji imaju tamo na zgradi Centra za kulturu naprave mini izložbu toga, s obzirom da su fotografije upravo u tom smislu, dakle, grada Ludbrega. I eto, to je tih mojih 2 tjedna da ljudi to koji nisu vidjeli u zbirci pogledaju. Nisu sve fotografije, dakle u zbirci ih ima 30-ak. Ovdje ih je samo 12 jer najmanje taj izlog nije beskonačan, jel? Dakle 12, ali su napravljene u većem formatu, 30x40 i onako malo raznolike, dakle otprilike polovica ovih iz zbirke. Kad će biti postavljene? Jesu već postavljene? Ona je postavljena od utorka i bit će do kraja mjeseca. Je li bilo teško zapravo izdvojiti? Znam da vam je bilo teško zapravo uopće napraviti odabir za knjigu, a sad još dodatno nekakvih 12 najboljih od ovih najboljih. Pa ne znam ni sam. U knjizi je zapravo priča o tome da sam pokušao ponekad pronaći koja bi mi fotografija iz moje arhive, jel, odgovarala baš nekim stihovima pa da to popunim. Bilo je takvih koje sam
prvo snimio, pa mi je sama fotografija postala inspiracija da zapravo po njoj napišem pjesmu, tako da tu je taj neki spoj. Sad da li je on sretan ili nesretan, ne znam, ali mislim da je dosta dobro uspio. Sad od tih 30 sam morao uzeti 20, neke sam uzeo zbog tehničke strane, jer na veliki format, dakle moram imati te neke rezolucije i tako dalje. Pa mislim da nije baš neki posebno, nego da bude malo raznoliko, jel? Obično kažu da je domaća publika najkritičnija, ali vi ste naišli, čini mi se, samo na hvalospjeve i po pitanju pjesama i knjige, ali i vaših fotografija. Pa dobro, da, tu dolazimo do tog problema. Ne bih htio da ispadnem, ne znam, lažno skroman. Zato sam to ja rekla. Dobro, ja sam, evo, napravio sam to što sam napravio u nekakvoj najboljoj namjeri i cijela ideja i priča oko i tih fotografija i oko stihova nije u tome da sad ja postanem, ne znam, netko, jel, i da budem ja, ne znam, netko, nego jednostavno da to stimulira možda nekog drugog, možda mlade, da se isto tako posvete možda nekakvom hobiju. Možda to ne mora biti to, ali nadam se da sam možda dobar primjer, jel, ne zbog toga što je to sad ne znam koliko dobro, nego što sam relativno kasno, ja imam preko 50 godina, počeo tako neke stvari raditi. Kažu mi, gle, radiš polako, radiš postupno, radiš sa nekakvim vlastitim interesom, sa nekakvom ljubavlju i onda kasnije ti se dogodi eventualno, jel, da se toga beru neki plodovi. Eto, i tako sad ovaj početak godine je tako prošao u tom znaku, dakle, moje ambicije su da, evo, napravim još po koju knjigu, dakle, u nekakvom drugom žanru. Tome ću se vjerojatno posvetiti tijekom godine, a ovo sad ne možemo izbjeći. Sad su ove razne proslave, pa je dan žena, pa je dan grada, pa je to. I onda ove udruge i svi koji me poznaju zovu, dođi daj pa pročitaj nešto i tako. Malo je nastala gužva. Ali znamo da ništa ne treba biti pretjerano, ne trebamo pretjerivati, sad ćemo to odraditi, riješiti taj 3. mjesec, onda će opet nastati jedno lagano malo zatišje. I evo, nadam se da će stvarno biti poticajno, jer ja moram reći da bez obzira što ljudi to hvale, meni je samo to drago pri srcu, jel, da se njima sviđa to što sam ja fotografirao, ali mi u Ludbregu imamo puno ljudi koji čak i objavljuju fotografije i koji to rade. Znači, znamo naš Tomica Letina, učitelj u penziji, on ima, ne znam, ja mislim valjda milijone fotografija na ovim Google mapama, dakle objavljuje redovito, on je već pravi kroničar. Imamo, govorim sad ovima s kojima se možda malo češće srećem, jel, pa onda mladi Miroslav, jel, koji isto radi dobre fotografije Ludbrega, rano se budi, često ulovi vrlo lijepa jutra, pa malo zračnih i tako dalje. I nadam se da je ovo tek početak, dakle ovaj izlog je tamo vrlo vidljiv, jel, i da će Ludbrežani i oni drugi koji možda imaju kakve dobre fotografije se odvažiti i reći evo vam ja nešto lijepo pa da se to izloži. Jednostavno zato da prikažemo da Ludbreg nije samo ono kad idete istim putem, onda uvijek vidite iste stvari. Međutim, drago mi je kad nekad vele, joj, to je u Ludbregu, vidiš, pa to izgleda sjajno, zato jer možda nisu baš nikad stale točno na jedno mjesto. Ili treba malo skrenuti s puta. Nekak mi se čini da uz te pjesme i novu knjigu koju možemo očekivati od vas, sve mi miriši na nekakvu možebitnu fotomonografiju grada Ludbrega i... Dobro miriši, ali nije. Dobro, ali na dobrom sam Pa evo, na dobrom putu, da, u svakom slučaju mislim da mogu napraviti spoj. Mogu napraviti spoj fotografije i teksta, naravno radim na tome, to još uvijek nije dobro i nisam zadovoljan s tim, ali u začecima, ali dobro. Korak po korak. Ne bih rado sad govorio koji je to projekt, nije dobro tako najavljivati da se ne bi izjalovilo, ali sam si zamislio jedan zgodan literarno fotografski, da tako velim, projekt koji će biti dijelom vezan da uz Ludbreg i nadam se da će to biti zanimljivo. Dobro, sad smo bacili ovako bubu u uho našim gledateljima. Da. U svakom slučaju ne sumnjam da će biti još lijepih priča. Ostaje samo pozvati naše sve gledatelje da dođu svakako, da prošeću izlozima knjižnice, pogledaju, uživaju u krasnim fotografijama i naravno da ako još nemaju, nabave svoj primjerak ove lijepe knjige, posebno ovi pravi Ludbrežani, uživat ćete u tome jer onako baš lijepo oslikane su pjesme pa možete točno si zamisliti ove lijepe krajolike. Čestitke od srca još jednom i ništa, reći ću samo da se nastavi ova 2019. tako kako je počela, nećemo kvariti. Tako je, slažem se, ne treba biti ništa puno bolje. Kao što vele, da je bolje ne bi valjalo.
Hvala vam lijepa na dolasku, gospodin Horvat, i puno uspjeha i dalje želimo u radu. Hvala vam lijepa. Hvala vam, poštovani gledatelji, na pozornosti. Eto, uz ovu lijepu priču iz centra svijeta stigli smo do kraja našeg današnjeg druženja. Neka vam je ugodan i lijep nastavak ovog dana. Iskoristite ga na najbolji mogući način i naravno sutra smo ponovno s vama.